Prije 100 godina, 13. rujna 1909. godine, na poticaj povjesničara i arhivista, velikog meštra braće Hrvatskog Zmaja, Emilija Plemenitog Lašovskog i doktora Velimira Deželića, rodila se ideja o osnutku dobrovoljnog društva za spasavanje, za hitnu medicinsku pomoć i prijevoz bolesnika i unesrećenika u bolnice i sanatorije u Zagrebu. Osnutak društva potvrđuje veliki zbor braće Hrvatskog Zmaja 16. listopada iste godine. I taj dan slavi se kao Dan ustanove za hitnu medicinsku pomoć u Zagrebu. Od skromnih početaka s 4 sanitarna pomoćnika i 2 kola s konjskom zapregom, društvo je tijekom svojih prvih 100 godina radilo na 3 lokacije, u Savskoj, Martićevoj i Đorđićevoj ulici. Na početku 3. tisućljeća, primjereno suvremenim potrebama, zagrebačka hitna pomoć seli u novi dom, u Hanjslovoj 88, na nekadašnjem prostoru tehničke službe i garaže. Sve je počelo 19. ožujka 2004. godine, zaključkom gradskog poglavarstva grada Zagreba, da se raspiše natječaj za izradu idejnog arhitektonsko-urbanističkog rješenja za građevinu Ustanove za hitnu medicinsku pomoć Zagreb. Prvu nagradu na natječaju dobila je arhitektonska kuća Produkcija 004 iz Zagreba, na čelu s arhitektom Davorom Katušićem. Nakon izrade projektne dokumentacije, gradonačelnik grada Zagreba sa suradnicima položio je 29. svibnja 2007. godine kamen temeljac i započeli su radovi. Nova zgrada hitne pomoći visoka je 25 metara, bruto površine od gotovo 15.000 četvornih metara. U čeličnu konstrukciju građevine ugrađeno je oko 1400 tona čelika i oko 1370 prostornih metara betona. Zaštićena je antikorozivnim materijalom i aluminijskom staklenom fasadom, te špinkler vodozaštitom, koja u slučaju požara sprječava njegovo širenje. Koncepcija unutarnje organizacije kuće zasniva se na prostornoj integraciji sadržaja garaže i ostalih sadržaja Ustanove za hitnu medicinsku pomoć, smještenih na 8 etaža, podrum, prizemlje, polukat i 5 katova. U podrumu je garaža za 50-ak parkirnih mjesta za vozila zaposlenika. Veći dio prizemlja rezerviran je za 13 otvorenih parkirnih mjesta za vozila za hitne intervencije i sanitetski prijevoz. Na dodatna 133 parkirna mjesta od 1. do 3. kata smještena su sanitetska vozila u pripremi. Na jugoistočnoj strani prizemlja nalaze se radionice te automatska praonica vozila s pratećim sadržajima. Ambulanta s reanimacijom orijentirana je na zelenu površinu, a na sjeverozapadu ima mogućnost direktnog vanjskog pristupa iz Radničke ulice. Na polukatu je prijavno-dojavna služba, popularna 9-4, pozicionirana tako da ima vizualnu kontrolu nad svim vozilima za hitne intervencije na otvorenom parkingu prizemlja. Na prijavno-dojavnu službu vežu se prostorije terenske službe, koje preko stubišta imaju direktnu vezu s parkingom vozila za hitne intervencije u prizemlju. Na jugoistočnom dijelu objekta smještena je rampa za parkiranje sanitetskog prijevoza u nagibu 6%. Na prvoj etaži su prostori za boravak i odmor liječnica i liječnika, medicinskih tehničara i vozača, kao i čajna kuhinja i čistionica. Na 2. i 3. katu je centar za urgentna stanja sa 100 kreveta, koji je povezan s garažom za sanitetska vozila u mirovanju, što pri urgentnim situacijama omogućava direktan dovoz pacijenata vozilom do centra. 4. kat djelomično je integriran s krovom, s kojeg se pruža pogled na grad Zagreb. Zbog toga je dio krova tretiran kao zelena terasa, odnosno ekstenzija restorana. Zelena terasa na krovu koristit će se kao prostor za odmor i opuštanje zaposlenika u toplijim mjesecima. Na ovom katu nalazi se dio prostora uprave, arhiva i zajedničke prostorije, prostor za boravak, restoran, kuhinja i prostor za tjelovježbu. Na 5. etaži nalazi se drugi dio prostora uprave, velika dvorana predavaonica za edukaciju, čitaonica, vježbaonice, učionice te prostori za smještaj instalacija.
Izgradnja nove zgrade ustanove za hitnu medicinsku pomoć u Zagrebu trajala je nešto manje od 2 godine, a troškovi izgradnje zgrade, zajedno s pristupnim prometnicama, komunalijama i novom, suvremenom medicinskom opremom, iznosili su oko 150 milijuna kuna. Dorasla visokim kriterijima suvremene arhitekture, uz korištenje najsuvremenijih građevinskih materijala, zgrada dominira svojim volumenom i danju privlači čistoćom i sterilnošću bijele boje, dok noćno osvjetljenje opne fasade pretvara čitavu kuću u veliki bijeli lampion, koji tako noću postaje svjetlosni orijentir. Orijentir kojim se, na ponos svih njezinih dosadašnjih i budućih djelatnika, otvara novo poglavlje u povijesti zagrebačke hitne medicinske pomoći za buduće naraštaje.